nikad se nisam ustručavao pohvaliti čak i osobu s kojom dijelim jedino pripadnost rodu ili zrak koji udišemo. Zato svaka čast premijeru Andreju Plenkoviću zbog toga što i usprko s velikim otporima HDZ-ovih jastrebova i dalje inzistira na ratifikaciji Istanbulske konvencije. I nije to zapravo mala bitka koju Plenković još uvijek nije dobio. Neće je bez žrtava ni dobiti u stranci jer barem desetak, ako ne i više saborskih zastupnika HDZ-a, neće podržati ratifikaciju konvencije čija suština jest zaštita žene i djece, odnosno onog ranjivijeg dijela obitelji koji je i tekako omalovažavao i Alojzije Stepinac. Uostalom, žene omalovažavaju i današnji crkvenjaci nazivajući ih drugotnima, muškarcima podređenima, predodređenima da rađaju i služe. Zato su lice mjeri svi oni hadezeovci koji se zaklinju u zaštitu žena, a kada je Istanbulska konvencija u pitanju, traže pomoć rigidne hrvatske katoličke ili kako je još nazivaju Stepinčeve crkve. A Stepinac je žene tretirao kao nižu vrstu. A kad po nesreći žena izgubi poštenje i padne žrtvom tjelesne pohote, onda je njezin život vrlo gorak, a svršetak vrlo žalostan, prema riječima svetoga pisma svaka žena bludnica biće zgažena kao smeće na ulici piše stepinac početkom četrdesetih a pedesetih dodaje zanimljivo je kako je su to na dobro uočio silno važnu ulogu žene te ju pod parolom lažne emancipacije rabi za svoje svrhe kao nikada do sada u povijesti čovječanstva nemali broj svećenika i političara desne dakle demokršćanske ali treba napomenuti hrvatske demokršćanske orijentacije koja naravno s izvornim demokršćanstvom često veze nema i samo je Istanbulsku konvenciju nazvalo sotonskim djelom odnosno nedjelom ali nikad niti jedan oponent koji sotonizira dokument koji nigdje ne spominje rodnu ideologiju, a ona je sporna Markičkama, Brkićima, Tolušićima, Matićima, Ilčićima, Culejima, Glasnovićima, nije citirao sporan dio Istambulske konvencije. Većini intelektualnih talibana smeta i sam naziv konvencije, smeta im Istanbul, smeta im Turska uz koju nas vežu pisali su ovih dana veliki desničarski umovi, zulum, Janjičari, nabijanje glave na kolac, ali i ubojstvo u Orient Expressu. Ali ne mogu točno citirati što je to Sotona podvalio društvu. Budalašilo se i u Hrvatskom saboru toliko da je i uglavnom uglađeni pristojni Furio Radin izgubio živce. Toliko ga je Gordan Maras izbacio iz takta da je Radin prekinuo sjednicu i zabranio Marasu govoriti. Ali je sve budalaštine Željka Glasnovića stoički podnio pa i onu o silnoj rodno-neutralnim zahodima koji će se graditi kad Sabor usvoji Istanbulsku konvenciju. Pravo na glupost jest Ustavom zajamčeno i nju, nju treba Saboru i ne treba ukidati. Prekidati ili ograničavati, ali zbog zdravlja nacije, treba upozoriti da to što pojedini zastupnici, rekao bi Glasnović, trbunjaju, jest glupost ili jest budalaština ili jest plod mašte. Treba Furio Radin kategorizirati rasprave. To je zadaća predsjedavatelja, ali nije zadaća predsjedavatelja junačiti se nad slabijima. Nije se Radin usudio junačiti nad Glasnovićem, ali nad Marasom jest. Kad se otvori saborska rasprava u Istanbulskoj konvenciji, isplati se uzeti i dan godišnjeg, a neki od hrvatskih redatelja, primjerice Vinko Brešan, treba iskoristiti za scenarij svoje nove tragikomedije. Ne bi li bilo zgoreg da raspravu posluša i Oliver Frljić te da je pokuša teatralizirati u Kerempuhu, ovaj put bez duška ljuštine. Eto, ja sam za partnerski odnos Sabora i Kerempuha, a Goran Marić, ministar za kojeg ni dan danas nitko ne zna što uopće radi, on i njegovo ministarstvo želi partnerski odnos HDZ-a i Hrvatske biskupske konferencije. Ipak su oni jedno kakav ustav, kakvi bakrači, kakva lajička država, desnica želi vjersku državu, suvlast s kaptolom, kako bi se ministri mogli sakriti iza svećeničkih halja i Biblije koja vidjeli ste neki dan i lječnicima stoji na stolu kao vrhu narovni uđbenik medicine. Pa ljudi moji, gdje toga ima? Nigdje. Ima, ima. U Hrvatskoj. Tomislav Tolušić, ministar poljoprivrede koja se urušava, navodno je na sinoćnoj sjednici zatražio da crkva hdz dopusti raspravu o Istanbulskoj konvenciji. A crkva, Tolušiću moj, ne dopušta. Ona je protiv Istanbulske konvencije. I točka. Crkva je zabranjivala i daleko manje, ali i daleko veće stvari. Crkvi treba tisućljeće da shvati da je nešto napredno. Za to vrijeme to napredno već postane nazadno a ne nestane zahvaljujući onima koji se usude žrtvovati mnogi su žrtvovali svoje živote mnogi su svoje najbolje godine proveli u tamnicama mnogi su proživljavali velike torture samo zato da bi dokazali crkvi da zemlja nije ravna ploča i da se ipak kreće svugdje osim u hrvatskoj tu, tu se tek ponekad nešto pokrene a stotine odmah skoče i počnu kotač vrtjeti natrag prema srednjem vijeku Nadam se da će ovaj put Plenković uz pomoć opozicije biti snažniji od onih koji bi da njima upravlja crkva.